zadnja, zadnje pitanje, odnosno zadnja tema, sučeljavanje prkačina i šešelja. Rekli su mi da vas pitam ovaj, hoće li to biti izvedivo. Nekako vas guraju da budete eh, moderator, evo Ja sam prkačin odavno rekao, ako može da uđe ovdje. E, da. Zadnja ideja kad sam pričao s njim, a preko nekih info, kanala sam dobio i da je šešelj zato da se to organizira u ovoj državi pod navodnicima na granici Hrvatske i Srbije. Što je ovaj Čeh, kako se zove ovaj država. Što je Čeh kao proglasio državu. Na me otoku koji je to kao ničija sale. Ali, ničija ja, zemlja, ali kao... ja sam ponudio Prkačin. mislim da ne može, on u... ne znam može zbog zločina u Sjekovcu. To je njegova jedinica Ne znam, znam, znam koje On tvrdi da, da. Da, da je tu čist. On je zaista bio u Banja Luci. Ali svaki hrvatski državljani preko Herceg Bosne može da ući u Bosnu i Hercegovini. I možda ide u Banja Luku, u Sarajevo, gdje god hoće E sad, da on možda uđe Šešelju, je zabranjen ulazak doživotno u Hrvatsku, u Bosnu i Hercegovinu, svuda u okruženju. Šešelj ne može da putuje nikde. Evo, treba da organizujemo i, i duel Vladimira Šeksa i Šešelja. Jer ja se sjećam nezaboravnih suđenja za neke zabrane knjiga. Ovdje uh, u, u Beogradu gdje še, uh, Šeks kao advokat brani Šešeda. Oni su bili veliki prijatelji. Ja mislim, probat ćemo mi preko skype i Prkačina i uh, Šeksa i... To bi bilo interesantno. Evo sad ima ta tehnika. Ja sjećam... To, to svi očekuju, da. Ja sjećam ovaj, neko zabrano neke knjige Šešeljeve. I meni Ena Begović kaže, jo, ja bi to volila da vidim. Ja nju vodim na suđenje rekao, nekog šesteljeva knjiga. A vodio sam je i kod Kopinića uh, u, u Puli. Uh, Josip Kopilinč, najveći ispil. Pa vole žene, to, zanimljivo je to. Ja definitivno, ništa, puno hvala i evo, nadam se da se opet vidimo kad budemo jednom drugom prilikom u beogradu Hvala.